boks je jedna vještina koja stvarno zahtijeva puno upornosti, puno hrabrosti za ulaskom u ring. Želje za borbom, srčanosti i stvarno je dosta zahtjevan sport. Mogu reći da je boks sport koji boli, ali čovjek se navikne na sve. Moje najjače oružje u ringu je želja za borbom. To je ono što me jednostavno vuče naprijed i uvijek većinu slučajeva imam puno veću želju od svojih protivnica. Moj put do Tokija traje već dugi niz godina, već 7 godina sanjam o odlasku na Olimpijske igre. Ono što sam pobjedila na ovom putu je sama sebe. Uspon na sportski olimp nikada nije lagan. Ja sam Nikolina Čačić, a moj uspon na olimp su Olimpijske igre u Tokiju. One znaju kako se pobjeđuje. Hrvatske olimpijke za Tokio.